večeras u ovom programu u okviru sučeljavanja uoči izbora koje će se dogoditi za nekih 15 dana ugostiti četvero ozbiljnih kandidata za hrvatskog člana predsjedništva u sljedećem mandatu od 4 godine. Poznato je gospodin Komšić je već prije nekih 20 ili mjesec dana odbio sudjelovanje bilo kakvim sučeljavanjima gdje će nastupiti predstavnici samo jednog naroda, baš kao da su mu konkurenti gospodin Radmanović ili Silajđić. Pred neki dan i gospođa Borjana Krišto je rekla kako nema smisla pojavljivati se u sučeljavanju ukoliko se tu ne pojavljuje i gospodin Komšić. No, imamo druga dva kandidata, vrlo ozbiljna kandidata iz reda hrvatskog naroda, koji su shvatili ozbiljnost jednog ovakvog sučeljavanja, iznošenja svojih sudova pred velikim brojem, pretpostavljam, gledatelja koji će pratiti ovu emisiju. Dakle, tu su gospodin Jerko Ivanković-Lijanović, kandidat Narodne stranke Radom za boljitak za mjesto hrvatskog člana predsjedništva. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i dobro večer svim cijenjenim gledateljima. I gospodin Martin Raguž, kandidat Hrvatske koalicije HDZ 1990, HSP Bosne i Hercegovine. Gospodin Raguž, dobro večer i vama. Dobro večer, srdačan pozdrav i poštovanje vašim cijenjenim gledateljima. Evo, ja vam se zahvaljujem što ste našli vremena u ovom sigurno ludom tempu koji živite posljednjih 10-15 dana. Ne znam koliko ste zadržali svježine, ali pretpostavljam, nije lako izdržati ovaj tempo kad ste se već upustili na takav projekt. Evo, recite vi, gospodin Lijanović. Pa sreća je da je kondicija jako velika, tako da radi 16 sati dnevno nije ništa novoga i to mene osobno spašava, vjerujem u kolegu Martina. Recite vi, gospodin Raguž. Pa kad prihvatite kandidaturu, onda otežavajuće okolnosti ne postoje. Znači, sad valja izdržati hrabro, odgovorno, razvidno pojavljivati se gdje vas pozivaju, poštivati birače i mogućnost da vide zašto se kandidati zalažu. Evo, ja se držim toga i umor tu uopće nije bitan. Obojica niste od jučer u politici, ali sudjelovati kao kandidat u jednoj ovakvoj kampanji sigurno stubokom promijeni život. Što je vama donijelo ovo novo iskustvo? Pa meni osobno, znači u zadnja 3-4 mjeseca, znači službeno je počela izborna kampanja 3. rujna, to je 9. mjesec, ali puno toga se moralo završiti prije da bi se moglo doći do ove završne faze. Nije donijela ništa posebno novo jer sam razumijevajući i prihvaćajući kandidaturu znao da moram žrtvovati sve, znači zdravlje, obitelj, prijatelje, roditelje. Tako da evo, jučer sam nakon 2,5 mjeseca uspio vidjeti svoje roditelje koji žive nedaleko od Stoca. Ne viđam često ni suprugu ni djecu, ali jednostavno to su pravila igre. Znači, ako želite preuzeti odgovornost za najveću funkciju države, za kolektivnog šefa države, morate pokazati dakle, da ste spremni prihvatiti sve konsekvence te kandidature i dobre i loše strane. Ja to tako gledam, a fokusiram se da poruka, slogan, ovo je naša zemlja, program, identitet, vizija dođu do birača i da imamo mogućnost, da oni imaju mogućnost da odluče. Isto pitanje jasno za vas, gospodine Lijanoviću. Pa mene su dvije stvari iznenadile. Ja sam radeći u parlamentarnoj skupštini BiH protekle 4 godine obilazio zemlju često, razgovarao sa puno ljudi, ali ovi obilasci kao kandidat za hrvatskog člana predsjedništva su me doveli da upoznam koliko je stanje teško u cijeloj BiH, a posebno na područjima gdje žive Hrvati. Ljudima je stvarno došlo do voda do brade, što bi rekli, i nisam mogao vjerovati da je situacija tako teška kao što jest. A što je ova kampanja u vašem životu promijenila? U biti pojačala malo tempo rada i ovo drugo iznenađenje koje sam isto doživio na terenu, a to je ogromna podrška Narodnoj stranci Radom za boljitak na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Mi smo očekivali podršku dosta veliku jer imamo jedan kontinuiran rast od izbora do izbora nekih 80-100%, ali podrška za ove izbore će biti sigurno i preko 100% kako nam sad situacija terena govori, ali to je vjerojatno povezano jedno sa drugim jer 20 godina ove politike koja se vodila u Bosni i Hercegovini, posebno kod Hrvata koji je vodio HDZ Bosne i Hercegovine, očito više nema nikakve šanse da se nastavi jer je ljudima došlo do guše. Ja rekao, niste od jučer u politici, imate ime i prezime, znaju vas ljudi.
vas i iz gospodarstva, ali u nekoliko rečenica, gospodine Raguž, što biste vi kazali o sebi, recimo kad bih preko puta vas sjedio netko tko vas ne zna, iako ponavljam, ograđujem se, imate ime i prezime u političkom i svakom drugom životu Bosne i Hercegovine, ali recimo 3-4 rečenice, tko bi to bio Martin Raguž? Pa Martin Raguž je čovjek ovog prostora i ovog naroda, vezao svoj život i svoju sudbinu i sudbinu svoje uže i šire obitelji za ove prostore i u najtežim vremenima rata i poraća. Oženjen otac 4 djece, dugo u politici, 18 godina sam, imam puno ljestvo, rekao bi sad, sad sam napunio 18 godina, od 1992. kad sam preuzeo prvu ozbiljnu funkciju, to je bio ministar u vladi u opkoljenom Sarajevu za izbjeglice i humanitarna pitanja. Do danas nisam bježao nikad od odgovornosti sa svim svojim i vrlinama i manama, ali tu, uvijek tu i sada spreman, iskoračio hrabro i odgovorno sa porukom da mogu donijeti novu dimenziju predstavljanju Hrvata u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, vrati dignitet hrvatskom predstavljanju, vrati dignitet instituciji predsjedništva uopće koje je potpuno devastirana zadnje 4 godine kao mjesto gdje su sukobi i konfrontiranje, a ne inicijativa o zarješavanju ovih teških i složenih pitanja u kojoj se našla i zemlja i narod i u njoj. Tako da evo, tu sam, ja mislim da sam nakon 18 godina, nije moja ocjena, to je ocjena analitičara koji prate kampanju, u stvari ponudio jednu novu poruku, jedno novo političko osvježenje, što isto tako jedna vrsta fenomena i to je najveća satisfakcija koju sad ima ulazeći u završnicu ove kampanje. Da čujemo i gospodina Lijanovića. Otac 3 djece, jedne uspješne obitelji, poduzetnik preko 20 godina u ovoj zemlji stvarao stalno novu vrijednost, a evo 9 godina i u politici. Želim svoje znanje, iskustvo, dio svog kapitala uložiti kako bi izgradili i naše društvo, kako bi ovu situaciju u kojoj se posebno Hrvati nalaze u Bosni i Hercegovini, da su pravno i ustavno obespravljeni, da su brojčano prepolovljeni, da su ekonomski oslabljeni u proteklih 20 godina, da unošenjem ovih vrijednosti koje ja imam pokušamo to stanje promijeniti i siguran sam da ćemo i uspjeti nakon ovih izbora kad dobijemo ponemoć birača da to možemo za njih učiniti. Bilo bi zanimljivo da ste sve četvero ovdje ovih ozbiljnih kandidata kako to javnost doživljava. Međutim, gospodina Komšića nema gospođe Krišto. Dakle, pa mogu samo vas dvoje pitati što mislite jedan o drugom? Što vi mislite o gospodinu Ragužu? Pa ja mislim da je gospodin Raguž kompetentna osoba koja bi mogla kvalitetno obnašati funkciju člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. A što vi mislite o gospodinu Lijanoviću? Pa mislim da je jedna interesantna osoba i pojava na političkoj sceni, ne samo na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Naravno, vrlo često dolazi situacije širokog prostora, pa kao nominalno multietnička stranka, kao što govore, fokusira se, evo sad nove izbore samo za kandidaturu za hrvatskog člana predsjedništva, su isto jedna vrsta fenomena, ali dakle ima jednu vrstu originalnosti i evo vidjet ćemo kako će to sve završiti. Evo gospodine Lijanoviću, to je upravo light motiv mnogih koji se pitaju, pa u čemu je razlika između vas i gospodina Komšića? Vi želite biti hrvatskim članom predsjedništva, a na čelu ste ili ste drugi čovjek stranke koja je više nacionalna. To je